To ne moda. Ne, ne. Vrni na dol, na dol. Ivo, Ivo, daj me zato hoće da zasilim. Gdje mu treba? Gdje ne mogu zasilim, čekaj će premetiti. Pravo, vam da gledam, ne može pojavno da isteglimo. Pa sad to bi to odgovorio. Много хора, много проблем. Защо спира? Защо спира? Газ, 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 газ! Ма казвай, казвай, го спира, да не го спира!